Tvrtka Agronom u Našicama otvorila je agrocentar na gotovo 1500 kvadrata prodajnog prostora sa bogatom ponudom proizvoda. Ova tvrtka u Našicama uspješno posluje dugi niz godina. Danas je svečano otvoren prvi agrocentar u našem gradu. Ovakav tip trgovine jedinstven je u Našicama. Dugoročni plan unazad par godina je da širimo poslovanje. Imamo sad trenutačno 74 maloprodaje, s tim da smo htjeli proširiti asortiman. Imamo ljude, resurse, jednostavno prvo što smo napravili, otvorili smo u Đakovu agrocentar koji se pokazao super. Ovaj projekat je, ajmo reći, prototip onoga što bi u budućnosti htjeli raditi. I Našice su, gledajte, mi smo tu prisutni dugi niz godina i jednostavno htjeli smo dati Našicama ono što smo dobili od njih unazad svih tih godina koje radimo ovdje. Ja. 10 ljudi je novo zaposlenih u Našicama, s tim da to nije kraj, vidjet ćemo na koji način će se poslovanje odvijati. Ovo je agrocentar gdje zapošljavamo sad trenutačno 14 ljudi, plus u bližoj budućnosti planiramo otvoriti centralni servis za sve vrste motornih i akumulatorskih priključaka i alata. Biti će centralno mjesto i centralno skladište rezervnih dijelova. Za sve to zastupnici smo Hyundai-a, tako da ćemo mi ne samo na području Našica, nego na području Slavonije širiti poslovanje i tu našu ponudu. Naše osnovno poslovanje i osnova posla je poljoprivreda, s tim da smo mi tu otišli korak više, da ponudimo znači da svatko tko živi ne samo u Našicama nego u Slavoniji da može pronaći nešto za sebe. Znači tu je od kuće, vrta, znači asortimana za priključke, traktore, mogućnost ugovaranja poljoprivredne proizvodnje, ali isto tako za svako domaćinstvo, za svaku kuću, od stočne hrane, kućnih ljubimaca do vrtnog namještaja. Znači, apsolutno mislim da se svatko može pronaći i pozivamo sve da dođu, da vide i da na kraju krajeva se uvjere u tu ponudu. Ja. Tvrtka Agronom je registrirana na 1996. godine u Šaptinovcima. Osnivač tvrtke je gospodin Miodrag Abičić, znači Šaptinovaca. Ja sam 2000. godine u 6. mjesecu kupio kompaniju od gospodina Miodraga, to je bila praktično poljoprivredna ljekarna u Šaptinovcima koja je danas u sastavu tvrtke Agronom. Sve poslije toga, evo već 22 godine, kontinuirano rastemo, razvijamo se. Došli smo do toga da evo, danas brojimo negdje oko 400 zaposlenih. Ovu godinu očekujemo preko milijardu kuna prihoda. Dio smo velike međunarodne korporacije. Imali smo stvarno krasan razvoj zadnjih 22 godine i ponosni smo na to i mislim da je to tek početak. U idućih 4-5 godina mislim da ćemo snažno rasti, razvijati se. A mi u poljoprivredi nismo osjetljivi previše na krize ovog tipa, dapače u svim velikim krizama, pokazuje ova kriza u Ukrajini, cijene žitarica rastu, praktično naš posao stvarno nije osjetljiv na te krize, tipa proizvodnja hrane je nekako kontinuiran posao, u krizi se dapače, osnovni živežni namirnice dolaze još u važnosti, postajemo svjesni njihove važnosti, tako da, kažem, stvarno kriza se na nas ni najmanje nije odrazila. Ovo otvorenje agrocentra je stvarno veliko zadovoljstvo biti danas ovdje i prije svega jer uljeva jedan optimizam i evo prema riječima člana uprave i svog ovog osoblja gdje smo danas obišli i vidjeli, ono što je važno za grad Našice da je to jedna grupacija od 400 zaposlenih u ukupnosti, važno je isto to reći za njih da imaju i proizvodnju i uslugu i trgovinu i da samo u Našicama za sada su imali 15 zaposlenih i taj broj je sada na 25, znači 10 novih zaposlenih. I ono što je isto važno reći da imaju tradiciju u Našicama, da je ta tradicija od 96. godine, da su na neki način po njihovim riječima i krenili ovdje sa trgovinom, gdje sigurno je, evo, može se primijetiti jedan kontinuirani rast i razvoj gdje sigurno pokazuju i dobre partnerske odnose sa gradom, što je meni izuzetno važno i što sam danas u razgovoru i naglasio da tu suradnju nastavljamo.
i da, evo, ja moram reći da sa našom industrijskom zonom, sa našim najvećim gospodarstvenikom, a to je Nexe d.d.-om, ali i sa naših iz ovog kruga našičkog 400-tinjak obrtnika, možemo reći sa sigurnošću da je grad Našice grad obrtnika, poduzetnika, ali isto tako i sinergija sa proizvodnjom i trgovinom. I ova trgovina sad ovdje koja je otvorena sigurno sa svojim asortimanom je vidljivo da zadovoljava jedan visoki standard u našem gradu. Mogu očekivati veliki izvor i široku paletu proizvoda koju nudimo, koju imamo ekskluzivu na velik broj brendova. Ovim putem isto tako i pozivamo sve građane Našica i okolice da nas dođu posjetiti i pregledati što nudimo. Proširili smo svoju staru trgovinu ovdje sa novim centrom. Ponudu smo proširili na 1500 kvadrata prodajnog prostora. Od brendova, od domaćinstva do vrtnog dijela, mehanizacije, znači sve za potrebe građana Našica mogu pronaći isključivo kod nas. Više neće morati ići u Osijek, sad smo im malo, recimo, olakšali. Svojom ponudom poljoprivrednih proizvoda, ali i šireg asortimana, privukao je na otvorenju veliki broj zainteresiranih ljudi, ne samo iz Našica, nego i iz okolice.